Na poziv naših mostovaca iz Petrinje došao sam u obilazak Siska, Petrinje, a posebno najteže stradalih sela u okolici Petrinje. Evo, tu smo sada, vidite da ljudi u pozadini sami obnavljaju svoje krovove. Očekujemo da vlada nešto poduzme. Dobro je da su tu bili predstavnici vlade i predsjednik Milanović i premijer Plenković, ali ono što je žalosno, to smo mi upozoravali kad se donosio zakon obnovi grada Zagreba, da se nije donijelo generalno zakonodavstvo koje bi vrijedilo za sve prirodne nepogode i potrese, nego se donosio zakon koji vrijedi samo za jedan potres na određenom području. Dakle, zakon o obnovi grada Zagreba ne vrijedi 50 km van grada Zagreba, a nažalost ne vrijedi ni za grad Zagreb za sve moguće potrese koje će se dogoditi, nego samo za onaj potres kojim smo svjedočili, znači koji je najteže pogodio Zagreb, Zagrebačku županiju i koji je donesen za to područje. Evo, ovdje smo da bismo izrazili potporu stanovništvu koje je teško pogođeno ovim potresom, ali kako bismo upozorili vladu da je nužno poduzeti nešto i u budućnosti ne donositi zakone od potresa do potresa, nego donijeti generalne zakone koji vrijede za sve prirodne nepogode i potrese koje nas u budućnosti mogu pogoditi.